Epizoda 2, ulažemo 100 eura opet, bit će nekih novih projekata, nekih stari, vi ste u rubrici Dollar Cost Average by Crypto Teme, ovo je epizoda 2, Plan je snimiti 52 epizode, 52 vikenda, 52 petka u 8 sati na večer. Nema prodaje, pravilo je da nema prodaje. Cilj je uložiti 5200 dolara u kriptovalute, odabiraću, širit ću, Nema prodaje, nećemo ništa smanjivati, nećemo raditi nikakve makinacije i vjerujem da ćete me ispratiti i na ovom putovanju svaki petak. Ako još niste pretplatnik ovog kanala, ljudi mislim da je vrijeme da se pretplatite. Ovo će biti luda godina za kriptovalute i bit će mi čas da je podijelimo za jedno i naravno ako ste stari na kanalu već ste naučili samo jedan like ispod ovog videa, puno će mi pomoći u razvoju kanala, tako da hvala vam lijepo na tome. Inače, prije 3 sata vremena projekt iz Kripto Istrage došao je na svoj all time high rezultat. Moj naklon, čestitke svim članovima kanala koji su uzeli ozbiljne profite na ovom projektu, još nismo falili ove godine. Članstvo na kanalu vas košta samo 2 eura mjesečno, tako da ako mislite da informacije koje dijelim tamo toga vrijede, uključite se u kanal, učlanite se, odključajte sav sad a mi idemo sada na kupovinu. Idemo na iduću kupovinu. Ovo ispred mene što vidite, ja sam ovdje sad prebacio 100 dolara, tako da zato je ovdje USDT 100 dolara, to je sad spremno za potrošnju. Prošli put smo kupili Bitcoin, Phantom, Algorand, Hederu, Polygon, Matic, Cardano i chain link, link. Znači to je bila prošla kupovina, to smo rasporedili tako kako smo rasporedili, ispratili ste. By the way, ovo radim da je lakše pratiti na mjenjačnici gdje sam napravio nalog samo za ovo, tako da mi je sve lijepo izdvojeno. Ovo je mjenjačnica bit, ako želite ispratiti, u opisu ovog videa stavljam i vama link pa si možete napraviti nalog na mjenjačnici Bybit i pratite ovu priču. Naravno, ništa na ovom kanalu, ništa u ovom videu, ništa u ovom serijalu, nije financijski savjet, nije kripto savjet, napravite svoje vlastito istraživanje prije bilo kakvog uloga, prije bilo kakve prodaje, prije bilo kakvog poteza i nikad si nemojte dozvoliti da vas bilo tko nagovori i da bilo tko utječe na vaše poteze u ovom kripto svijetu. Ovo što ja radim je samo moje osobno mišljenje, osobni stav i podijelit ću s vama koji su moji potezi u ovom videu i vjerujem da ćemo se gledati u svim idućim epizodama. Ovako! Bitcoin je reagirao ovaj tjedan. Ja sam već u nekoliko videa, u, u nekoliko priča uvijek sam govorio da Bitcoin treba ispoštovati i da mi nije normalno da mi nije jasno od 420 milijuna ljudi u u kripto svijetu da imamo 370 milijuna ljudi koji nikad nisu investirali u Bitcoin, a u kripto svijetu su kupuju sve živo. Kad bi svi ljudi u kripto svijetu unutra, ne svi, ne ovih par desetaka milijuna koji imaju Bitcoin, nego samo ovih 370 milijuna ljudi kupili svaki tjedan 20 dolara Bitcoina, mi bi za četiri tjedna kupili sav Bitcoin na svijetu koji postoji i sami bi mi eksplodirali, zbog nas bi to tržište eksplodiralo, mi bi Bitcoin digli u nebo, međutim mi toga nismo svjesni i ja želim propagirati i tu ideju i zato ću ispoštovati Bitcoin ovaj tjedan sa čak 35 dolara i to će biti moja prva kupovina. Idemo ovdje na, na trade, idemo na spot trading, Znači, sad će nas odmah baciti na Bitcoin, idemo na kupovinu Bitcoina, ja ovdje stavljam, znači, čak 35 dolara Bitcoina, Bitcoin je sad po cijeni 24330, uh, 24331 ću ja staviti da mi odmah prođe, da mi odmah prođe, da ne gubimo vrijeme. Hoće li proći? Sad ćemo vidjet 2, 4, evo, među vremenu je, među vremenu je skočilo, tako da ću sad ovdje napraviti cancel, samo ću ovdje pomaknuti ovu brojku na, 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 na 47, na 47, stavili smo 35 dolara Bitcoin, buy, buy BTC, nema koliko god ja stavljam, on cijelo vrijeme skače gore, ništa, sad ćemo probati, ćemo na, na, na 55, na brzinu, 50 i 55... 35 dolara, baj, kupi, evo prošao je, kupili smo Bitcoin, idemo na moju sljedeću kupovinu, ovu nisam imao u svom uh, prošlom videu, znači, ali nisam sve stigao u jednom. htio sam to malo balansirati, pa ćemo sad u ovome, znači u ovom videu ću dodati Ethereum, mislim, moje osobno mišljenje, svako ko radi ozbiljno ovaj posao uvijek ima nešto ethereum i želim ispoštovati i Ethereum, naravno, uh, ako, rekao je dobro ovaj Hart, znači... Uh, internet novac nije Bitcoin. Bitcoin je internet zlato, a, Bitcoin, a internet novac budućnosti biti će Ethereum. Tako mnogi govore i želim ispoštovati Ethereum u ovom ovdje videu i idemo u kupovinu Ethereuma. ETH, samo da ga nađemo, evo ga ovdje, trenutna cijena 1693, moj plan je danas staviti u Ethereum 20 dolara, znači 20 dolara laganih u Ethereum i s tim ćemo potrošiti već 55% današnjeg uh, budžeta, znači cijena je sad 1693, Buy i TH buy. Order je prošao. Idemo dalje na moj sljedeći. Kao što znate, da sam veliki, samo da ovo obrišem, veliki fantom lover i uljevam povjerenju, fantom u ljude koji rade oko fantoma i naravno da ću ispoštovati ovdje i fantom, naravno da ćemo ponoviti opet ulaganje u fantom, samo da ga nađem, ftm, evo ga u fantom ću staviti u današnjoj prilici 15 dolara, fantom je trenutno na cijeni 0, zarez. 4 petice sedmica, ja ću ovu zadnju staviti u osmicu samo da mi što prije to prođe, da se ne gubimo sada tu. Međutim, je li prošlo? Nije prošlo. Zašto nije prošlo? 4 petice osmica znači 0.5558. 555 nije, nema veze, napravit ćemo cancel. Stavit ćemo 0.3 petice, 0.3 petice šestica. Kupujem phantom za 15 dolara, buy phantom, buy, je li prošao order, opet nije, znači morat ćemo, mora ćemo ga, evo ga prošao je, znači fantom je prošao, idemo dalje, idemo dalje, kupili smo tri koliko smo potrošili, 35, 55, 60, 70, ostalo nam je još 30, 30 dolara nam je ostalo, moj sljedeći, moj sljedeći pik biti će znači algorand. Algorand, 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 Algo, USDT, evo ga, ovdje već puno puta ispričana priča rade, rade strašne stvari, ovi iz Algoranda i jednostavno to moram podržati, to moram ispratiti, želim stabilnost, želim sigurnost, vidite sami u ovoj priči, nema puno kockanja, ovo nije kriptoistraga i tako dalje, znači ovdje imamo... Uh, uh, znači Algorand ćemo kupiti za 10 dolara, 10 dolara, dolara Algoranda, njegova cijena je trenutno 0.269.79, 269, uh, mi proći 8.1, vjerojatno oće, 10 dolara buy Algo buy, da vidimo je li prošlo, sad ćemo možda 2-3 sekunde, ako ne prođe, odmah stavljamo novi order, jednostavno neću ga, neću ga, neću ga čekati, nije prošlo, idemo dalje, znači, 9, 9, 9 ćemo probati staviti, 10 dolara, buy, buy, algo, prošlo, znači algoran smo kupili, e sad opet dodajemo jedan projekt, koji do sad nije bio uh, ovdje uh, zastupljen kojeg nisam kupio do sada u onoj prvoj epizodi projekt koga ću sigurno kupovati i dokupljivati a to će biti XLM Stellar Lumen znači ja sam na kanalu ako pratite duže pričao uh, o ovom projektu i sve ono što mnogi očekuju od XLM-a sve što vojska pardon od XRP-a sve što vojska xrp fanova očekuje da će se događati ako ako oni pobjede tamo ako Ripple pobjedi u, u ovoj tužbi sve što je sve što očekuju ljudi da će Algorand napraviti sa, sa državama i, i, i tako dalje ja očekujem da će XLM napraviti isto u mnogim državama zato jer znate sami primjer Ukrajine neće rata u Ukrajini trajati vječno znači, samo tamo 45 banaka konzorci svih banaka Ukrajini su sjeli za stol i odabrali su XLM da XLM bude taj stelar fondacija radi s njima i tako dalje I ja kažem ispoštovaću cijenom je zaista mislim da je cijena dosta dolje, dolje povoljna XLM ćemo samo upisati da vidimo na čemu smo tu, XLM da 0.08 mislim da je on bio od ove cijene mislim da je on bio i na puta, puta 8 puta 9 ako se sjećam, sad ćemo, sad ćemo malo to po danima da vidimo da on je znači gore on je bio gdje je on bio na daleko daleko je on gore bio tako da kupit ćemo sada XLM-a 10 dolara stavit ćemo 10 dolara, trenutno mu je cijena 0,08919, 0,8920. 23 je ova zadnja, znači to, stavit ćemo 10 dolara XLM-a buy, order mi je prošao, e sad ovako, ja XLM smatram onako malo rizičnim, znači može proći, ne može proći i, i tako dalje, i sad ovih zadnjih 10 10 dolara želim rasporediti na onaj način koji sam vam rekao da ću projekt koji svrstavam u onih 10% rizičnih, što ću sad svrstati XLM u to jer nema garancije, svašta se može događati i tako dalje. Ovo ulaganje u XLM od 10 dolara želim sada pokriti sa sljedećim ulaganjem. Ako se došli do ovog dijela videa i još niste dali jedan like, svakako vas pozivam, dajete jedan like, ovaj, puno ćete mi zaista pomoći u razvoju kanala, niste svjesni koliko mi to znači, ne mom megu nego YouTube-ovom algoritmu koji mi onda puno pomaže u razvoju kanala, tako da stavili ste like, hvala vam lijepo. E, ovako, ja pokrivam sa 10 dolara još uloga u Bitcoin, zato jer sam rekao da ću svako svoje ulaganje u projekt koji smatram da je onako malo više rizičan pokriti e, sa ulaganjem u Bitcoin. Tako da ću sada staviti 10 dolara u Bitcoin, još. Znači svaki put, to, je, to će biti moje pravilo ove ovaj godine, svaki put kad uložim novac u neki projekt za koji ja smatram da je onako malo rizičan, još toliko idem staviti u Bitcoin. Tako da vidjet ćemo sad gdje mi je Bitcoin, e, USDT, 24403 mu je trenutno cijena, stavljam 10 dolara bitcoina, 24402 ću ja staviti, 10 dolara 10,30 mi je ostalo, buy Bitcoin, buy, order mi je prošao. Idemo vidjeti sad kakva je situacija, kupili smo sve što smo imali. Inače, to vam nisam rekao, od prošle kupovine smo u plusu imao 13% profita, znači u 7 dana smo 13% gore i u ovom sadašnjem trenutku Ovaj moj portfolio izgleda ovako, znači Bitcoin imamo najviše, onda ide Phantom, Algoran, Ethereum, Hedera, Polygon Matic, Cardano, Chainlink, Link i XLM i to je to u ovom trenutku. Za više informacija, za još više istraga, za još više sadržaja, zaista puno će vam koristiti. Postanite član ovoga kanala 2 eura mjesečno, zaista simbolično, za tako malo dobivate tako puno. Idemo se zajedno družiti ove godine, idemo svi zajedno praviti mani mani. Vidimo se uskoro.